Dragi gledatelji, dobar dan. Još jedan mjesec je iza nas. Nadamo se da ste se odmorili, neki možda još odmaraju. A što se događalo na tržištima u kolovozu, ispričat će nam naši fond menadžeri Fran i Niko. Evo Fran, možeš li nam ti prvi dati kratak komentar što se događalo na tržištima u kolovozu? Nakon izrazito dobrog srpnja, rast se nastavio i u većini dijelu kolovoza. Rast je bio uzrokovan najviše tržišnim očekivanjima da je inflacija u SAD-u dostigla vrhunac u lipnju, te da će sukladno tome Američka centralna banka manje dizati stope i da će prije početi spuštati stope. Najznačajniji događaj za financijska tržišta u kolovozu bio je simpoziju u Jackson Hallu. Tamo su zapravo prisustvovali članovi Američke centralne banke Feda i Europske centralne banke. Na samom simpoziju imali smo praktički ujednačene komentare čelnika i Feda i ECB-a o zapravo daljem dizanju kamatnih stopa. Tako je zapravo guverner Feda najavio suprotno očekivanjem tržištima kako bi kamatne stope kroz 2023. godine trebale ostati na visokim razinama, dok s druge strane članovi upravnog vijeća ECB-a su istaknuli kandidaturu za puno više podizanje nego što je to tržište očekivalo. Niko, možeš li nam ukratko reći kakva su očekivanja za obveznička tržišta? Nakon simpozija u Jackson Hallu imali smo rast prinosa na globalne obveznice. Isti trend očekujemo i u narednom razdoblju. Dva ključna događaja za obveznička tržišta kroz rujan biti će sastanci Feda i ECB-a. Najprije imamo sastanak ECB-a na kojem se očekuje podizanje kamatnih stopa za 75 baznih poena do razine referentne kamatne stope 0,75. ECB također planira podignuti kamatnu stopu za 75 baznih poena do razine raspona 3% do 3,25%. Također u fokusu investitora biti će i inflacija. Naša očekivanja su da je inflacija u Americi dosegnula već vrhunac, te ćemo vidjeti blago usporavanje inflacije, dok s druge strane u Europi mislimo da još nismo dosegnuli vrhunac, te sukladno tome očekujemo veći rast prinosa u Europi. Slijedom svega navedenog, dizanje kamatnih stopa će svakako utjecati na veći rast prinosa na kraćem kraju krivulje nego na duljem kraju krivulje. Fran, obzirom da se trend rasta dioničkih tržišta naglo okrenuo, možemo li očekivati nove najniže razine? Pa svakako je moguće očekivati nove najniže razine. Recimo, početkom srpnja su investitori bili poprilično podinvestirani na dionička tržišta, te je to bio jedan od velikih uzroka rasta, te teško je očekivati da ponovno možemo imati takav rast. Također, kao što je i Niko rekao, je potencijalno možemo vidjeti neki vrh inflacije u SAD-u, što bi bilo dobro za dionička tržišta, pogotovo u SAD-u. I također treba imati na umu da sada tržište percipira loše makroekonomske podatke dobrima, te onda bi sukladno tome moglo i tržište rasti ukoliko imamo daljnje usporavanje ekonomija. U Europi je slična priča kao i u SAD-u, s time da u Europi imamo rast cijene energenata, ponajviše plina i s time i električne energije, što će onda dovesti do većih troškova za kompanije, što će utjecati na kraju i na marže, te možemo vidjeti nove najniže razine u Europi. Niko, kako si se ti pozicionirao za nastavak godine? Pa možemo reći da smo anticipirali ovaj rast yieldova, tako da smo zapravo prije samog rasta prodavali rizičnije državne obveznice, odnosno država koje imaju lošiji kreditni rating. Tako smo smanjili investiranost fondova prije zapravo samog naglog i snažnog rasta prinosa. Polako na tom rastu smo dodavali sigurnije državne obveznice, znači većeg kreditnog ratinga,
te praktički na svakom nekakvom skoku prinosa pokušavamo dodavati dodatno te sigurnije obveznice. S time smo zapravo značajno povećali likvidnost portfelja, budući da je puno lakše trgovati sa sigurnim obveznicama nego sa rizičnijima. Te smo se pozicionirali zapravo u obveznice koje jako dobro imaju jako dobru izvedbu tijekom razdoblja kada investitori bježe u sigurniju imovinu, znači smatraju te obveznice kao nekakvu sigurnu luku. Tako da pogoršanjem nekakvih makroekonomskih pokazatelja, prije svega mislimo tu na Europu, smatramo kako bi te obveznice mogle osigurati dobru izvedbu te samim time ostvariti kapitalnu dobit. Fran, obzirom na izazove koje očekujemo, kako si se ti pripremio za nastavak godine? Jasno, da. Pošto anticipiramo neki daljni trend pada, već smo se krajem kolovoza na zadnjim vrhovima dioničkih indeksa krenuli podinvestirati, odnosno održavali smo veće razine keša koje ćemo u slučaju daljnjeg pada naravno i početi ponovno investirati u dionice. Svakako geografski smo upravo tako i preferiramo SAD nego Europu iz očitih razloga kao što je rast cijene energenata što smo već spomenuli. Također sektorski preferiramo energiju iz istog razloga, međutim osim energije preferiramo defanzivnije sektore poput zdravstva i komunalnih usluga koje imaju stabilne zarade i dividende neovisno o fazi poslovnog ciklusa u kojeg jesmo. Što se tiče regije, tu smo održavali također više keša kao neki svojevrsni hedge, te gledamo pojedinačne kompanije koje su fundamentalno kvalitetne koje bi trebale održavati razine na kojima sada i jesu. Fran i Niko, hvala vam na vašem gostovanju. Dragi gledatelji, hvala vama na vašoj pažnji. Pojedine mjesečne komentare svakog fonda možete pronaći u našim mjesečnim izvještajima kao i do sada, a za sve upite možete nam se obratiti putem maila prodaja@intercapital.hr ili se prijaviti za sastanak 1:1. Također pozivamo vas da nas pratite putem svih naših društvenih mreža i da se pretplatite na naš YouTube kanal. Hvala i vidimo se!